sada vlada Dobar vam dan, poštovani slušatelji i gledatelji na početku još jedne emisije A sada vlada. S nama je danas ministrica kulture i medija Nina Obuljen koržinek Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, i hvala na pozivu. Ministrice Obuljen Korženek, krećemo zapravo od toga da ova epidemija još uvijek traje. Omikron je napravio svoje, te brojke su zastrašujuće gotovo svaki dan sve više i više. Međutim, resor kulture zapravo i dalje se nekako održava u sve te epidemiološke mjere koje moraju provoditi. U petak i noć muzeja kreće. Kako će to izgledat? Hoće li uopće uspjeti? Pa uspjeće uspjelo je i prošle godine u jednom hibridnom obliku. Mi smo, kao što znate, cijelo vrijeme pandemije za, za razliku od ostalih europskih i svjetskih država držali kulturu otvorenom osim onih prvih par tjedana potpunog lockdowna. Pa je tako bilo i s muzejima uz veliku potporu i vlade i, i stožera donijeli smo takvu odluku i mislim da smo donijeli dobru odluku bez obzira što financijski je bilo jako teško izdržati, ali muzeji su uglavnom dio javnog sustava. S druge strane, ipak se nastavila i aktivnost ne samo u muzejima nego i u drugim uh, kulturnim institucijama i nije se dogodio taj uh, radikalni uh, uh, odmak odnosno zatvaranje uh, vidimo u drugim europskim i svjetskim državama osim što se pandemija naravno odrazila na uh, prihode, na posjećenost, na broj posjetitelja. Uh, tu su bili valovi otpuštanja i ono ono što danas vidimo kako se taj sektor otvara jednu veliku krizu publike tu krizu publike osjećamo i u Hrvatskoj ali ne na takav način uh, tako da uh, mislim da je ovo stvorilo naša odluka stvorila jedan kulturni kapital i da smo kao i u nekim drugim područjima, uh, bilo je tu puno rasprava, trebali uvoditi strože mjere, uh, uspjeli naći dobar balans između uh, odvijanja relativno normalnog života i naravno brige uh, za zdravlje naših građana što je cijelo vrijeme bila i bit će do kraja pandemije zapravo najvažnija tema. Kad će se podvlači crta, koliko zapravo mislite da je ljudi u kulturi stradalo, da neće uspjet preživjet posebice recimo mala kazališta produkcije ili država još uvijek ima snage da financijski ih pomogne, da naprosto da opstanu? Pa, mi smo cijelo vrijeme pomagali, dakle to je bio jedan niz mjera koje smo provodili od tih izravnih prvih intervencija fleksibilizacije naših uvjeta za potrošnju sredstava koje smo već bili dodijelili, izravnih potpora posebno samostalnim umjetnicima, neovisnim profesionalcima, ali zapravo smo cijelo vrijeme sa logikom ne da sve zatvorimo i da davamo neke potpore da ljudi ne bi radili, nego smo otvorili recimo natječaj za digitalnu prilagodbu. Dakle, dali smo subvenciju, za ono što se moglo raditi, jer smo smatrali da je u svakom smislu bolje raditi nego ne raditi. Dali smo potpore posebno, što vi kažete, malim privatnim kazalištima, za prilagodbu tom novom normalnom, dakle i produkcijski i financijski. Vidjeli ste ove naše natječaje jer svirati se mora koje smo provodili sa glazbenom unijom gdje smo zapravo omogućili nastavak te koncertne aktivnosti koja je bila prije krize potpuno komercijalna, potpuno na tržištu, a sada odjednom se prekinula. Prvi put smo omogućili i kroz jednu garancijsku schemu Europske komisije kredite, a kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti ćemo imati 250 milijuna na raspolaganju za financiranje kulturnih i kreativnih industrija i to će sigurno biti još jedan poticaj ovom sektoru da se pokrene. Znači mogu i natječaje i zapravo kroz njih onda potpore za, za, u, u ovom vremenu koje je još pred nama? Sigurno, mi smo zaista se trudili pratiti e, ovu situaciju. Naravno da nikad vi ne možete e, u cijelosti, niti možete svima pomoći. Razmjeri ove krize su toliko veliki e, da, da nije bilo moguće proći, hajdemo reći, na okrznut. Osim toga, e, financiranje Kulture inače je nismo zadovoljni sa opsegom ni na nacionalnoj, ni na lokalnim razinama. E, tako da, e, sigurno da je mnogima bilo teško, da su mnogi e, možda potražili i neke nove ili dodatne poslove. E, e, svaka takva i životna sudbina i sudbina nekog umjetnika naravno da nam je teška. Ali e, mislim da je, e, mislim da je negdje u globalu. Bila dobra odluka da kroz ovu krizu pokušamo proći radeći ono što najbolje znamo, a ne na neki drugi način. Naravno, u Zagrebu Uh, i široj okolici uz krizu pandemije još se dogodila i COVID kriza, koja je, uh, kriza potresa koja je zatvorila i muzeje i kazališne dvorane neke i, i značajno, značajno otežala rad. Evo, sad već kad ste spomenuli, dakle, noć muzeja, međutim, jedan dio zagrebačkih muzeja stradao je i u potresu. Uh, kako zapravo ide s tim naravno da je velika polemika oko toga i nekako sve manje je uvjerenih da će se uspjet iskoristiti tih pet milijardi kuna iz fonda solidarnosti međutim idemo samo malo razjasniti dakle novci iz fonda solidarnosti i nisu bili namijenjeni za privatne nego samo za javne potrebe za obnavljanje infrastrukture međutim izgleda da nećemo uspjet zbog komplikacija sa javnom nabavom i tako dalje. Kako zapravo tu stojimo i što se može još napraviti u ovih manje od šest mjeseci? Pa ja sam dosta o tome i javno govorila zato jer kroz naš resor jedan veliki dio javnih zgrada se obnavlja. U e, gradu Zagrebu jer je najviše stradala e, zaštićena kulturna, kulturno povijesna cjelina. E, sredstva iz Europskog fonda solidarnosti su namijenjena zapravo za hitne intervencije. U prvom redu za vraćanje u ispravno stran, stanje infrastrukture i one hitne intervencije vraćanja u prijašnje stanje onaj retrofit. I u tom smislu alokacija je podijeljena između grada Zagreba, susjednih jedinica lokalne samouprave i nekoliko resora Uh, obrazovanje, znanost, zdravstvo, kultura. Mi smo preuzeli i kulturnu baštinu, dakle i spomenike, ali i sve one javne zgrade državne, gradske, koje se nalaze u jezgri. I uh, cijeli niz sustava, uh, znači, infra, baš one klasične infrastrukture. Uh, uh, I tu je jedna, uh, jedna situacija da smo se mi zapravo... Uh, suočili s tom katastrofom u trenutku COVID krize kad je, kao što se sjećate, zapravo bila potpuno zaustavljena a, ekonomska aktivnost ne samo da smo imali ogromne troškove spašavanja radnih mjesta i dodatne troškove za zdravstvo nego zapravo proračun nije imao nikakvih prihoda prvih nekoliko mjeseci i tu se nama zapravo dogodilo u odnosu na druge katastrofe to inicijalno kašnjenje da ono što je trebalo raditi tih prvih mjeseci i što su zapravo prihvatljivi troškovi se radilo u manjem opsegu jer jednostavno nije bilo kapaciteta uz ovaj, sjećate se, taj ogromnu rupu koja se dogodila u proračunu i tu masivnu intervenciju države s kojom je spašeno 700 tisuća radnih mjesta. I to je zapravo to vrijeme koje mi nadoknađujemo. Ovaj drugi dio, dakle, retrofit, odnosno vraćanje u prethodno stanje infrastrukture, škola, fakulteta, kulturne baštine, to se zna da to ima svoje vrijeme. To ne možete napraviti, trebate napraviti sve elaborate, projektnu dokumentaciju, javnu nabavu. Dakle, to je ne što je, što je normalno da ima neki svoj vijek trajanja. Zato Europski fond solidarnosti i nije namijenjen za obnovu nego upravo za te hitne intervencije. Koliko je ta situacija. Ali ste... recimo, hitne intervencije su i da se djeca vrate u škole. Da. Mi znamo da je do... veliki broj škola u centru grada zapravo van funkcije zbog toga, ali ta obnova ide sporo. Dakle, može li, mislim gdje, u čemu je tu da. problem i može li se to, to je zapravo taj novac iz Fonda solidarnosti koji se trebao iskoristiti. Pa, ja nemam točne podatke za škole. Dakle, taj dio natječaja provodi Grad Zagreb, Ministarstvo znanosti i obrazovanja provodi ono što se tiče fakulteta mm -hmm. i znanstvenih instituta. Ja mogu reći za ovaj naš dio, a to su isto tako zgrade velike površine brzo ili sporo što znači ako vi imate neku zgradu od par tisuća kvadrata dakle vi da biste došli do projekta trebate neko vrijeme to se ne može niti isprojektirati od danas do sutra morate provesti javnu nabavu jer govorimo o javnim sredstvima dakle ne, ne može se to mm -hmm. dogovarati na neki drugi način a onda i sami radovi imaju svoj vijek trajanja uz to Svjesni smo i to je nešto što nije s hrvatski specifikum nego na globalnom tržištu. S jedne strane cijene materijala koje su otišle, građavinskog materijala koje su otišle u nebo. S druge strane lanci dobove su zbog pandemije bili usporeni pa i to utječe na cijeli građevinski sektor. COVID je značajno utjecao i na kapacitete što se tiče broja raspoloživih radnika, plus smo mi u Zagreb doživjeli u manje od devet mjeseci još jednu katastrofu. I zato je zanimljivo vidjeti koliki je razmjer uh, intervencije države. Mi smo to uh, uh, komunicirali kad je bila godišnjica petrinskog potresa, već je alocirano više od milijardu kuna. Kad gledate našu alokaciju za drugi fond solidarnosti, to vam je gotovo 50 posto dakle u trenutku kad smo dobili odobrenje za taj petrinski fond solidarnosti mi smo već kroz te sustave kojima je zapravo taj novac je namijenjen, povukli uh, uh, više od milijarde, dakle, gotovo 50 alokacije. Tako dakle, da to sve treba gledati u cjelini. Mi smo svi svaki resor za sebe zaista maksimalno angažiran. Ono što je problem i što svi znaju što smo i na sastancima već komunicirali sa Europskom komisijom iako je nekoliko bolnica trebalo ići u obnovu to naravno za vrijeme pandemije nije realno i nije moguće taj će se novac realocirati i ja vjerujem da ćemo mi uh, dobro realizirati u cjelini uh, ta sredstva velika sredstva koja su nam stavljena na raspolaganje ali smo svjesni to je nekakvih uh, niti pet posto potreba i radi se strategija financiranja za dalje prvi izvor za javne će biti nacionalni plan oporavke i otpornosti, a nakon toga će se ići, ovisno naravno, o kretanjima u proračunu i na neke druge izvore, financiranja zajmove, zadruživanja i tako dalje. Ali, recimo, iz vašeg resora koliko će zapravo u postotku se uspjeti iskoristiti novaca? Tu znači, mislimo na obnovu muzeja, kreće muzej za umjetnost i obred u veliku obnovu, oni su i strašno stradali. Dakle, koliko zapravo u postotku pa, mi se sigurno mi ćemo sigurno uh, kompletnu alokaciju koja je nama namijenjena uh, uh, realizirati sasvim sigurno odnosno ja očekujem i više jer smo išli tom logikom i to treba shvatiti kad se radi uh, kad se troše sredstva iz uh, fonda solidarnosti Uzet ću engleske riječi jer su one u, u korisu. Dakle, overbooking, overspending. Morate puno više ugovoriti i puno više potrošiti da bi vam dio bio prihvatljiv mm -hmm. trošak. Mi smo ugovorili 400% alokacije, e, tako da nama je 150 projekata u realizaciji to su ogromni projekti od najvećih, ne znam, katedrale ili muzeja Mimara koji su 180 milijuna ugovori. To je jasno da vi ne možete potrošiti u 18 mjeseci. Jednostavno, ne, nemoguće tako. Pa to znate i kada obnavljate a, svoju kuću, da ne kažem neke manje radove, da uvijek to traži neko vrijeme, ali mi ćemo sigurno, što se tiče resora kulturne baštine, a, a, angažirati, kad kažem mi, to su naravno svi nositelji projekata koji e, nose te projekte ne provodi država ili grad obnovu nego su to bilo ravnatelji institucija odgovorne osobe i tako dalje još jedan udar na hrvatsku kulturu dolazi ovih dana iz srbije aktualna je to tema oko zapravo uvrštavanja e, hrvatskih pisaca duprovačkih pisaca u e, zapravo kroz zakon prvi puta u srpsku kulturnu baštinu, odnosno srpsku književnost. Što ste do sad poduzeli? I što još možete uopće? Kao što sam rekla u više navrata i ja sam o tome govorila i kolega Grlić Radman, javili su se brojni stručnjaci hrvatski izgroženi s takvim, s takvim zakonom. Mi smo reagirali ja to kao što sam rekla smatram zaista posezanjem ne samo za kulturom nego i u širem smislu nastavkom te jedne e, besmislene velikosrpske politike stalnog posezanja za tuđim. E, mi smo reagirali putem Ministarstva vanjskih poslova, a s obzirom da smatramo da takvo ponašanje i takav pristup nije u duhu evropske suradnje, E, i nekih evropskih principa, poduzećemo i određene korake u tom samom e, pristupnom procesu kako bismo ukazali uh -huh. e, da je potrebno zapravo i slovo i duh e, legislative u budućim državama članicama prilagoditi e, slovu i duhu evropskog akija. Znači blokirat će Hrvatska ako se to ne povuče e, dalje pristupanje Evropskoj uniji? Pa sad, što blokirati, postoje brojni instrumenti kako kroz proces pristupanja se razgovara. To je jedan proces koji u prvom redu poziva države kandidate da prihvate sve norme i principe evropskog ponašanja. Ja vjerujem da će biti razuma i, i, i nadam se naravno da će biti razuma da se uvaže ovi argumenti koji su apsolutno a, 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 neoborivi i da će se odustati sa srpske strane od takvog koncepta. Mm -hmm. Mislim, treba shvatiti, to zaista nema nije nikakav. Prvi put. Da to nije prvi put i objektivno nema to neki učinak, ne može vama netko nešto iz vaše baštine uzeti i odnijeti, pogotovo u smislu kad govorimo o književnosti, ovo je jedna, jedna druga, druga koncepcija koja je poznata u, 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 u literaturi, jedno ponašanje gdje se taj izostanak nacionalnog srpskog stvaralaštva za vrijeme renesanse baroka, dakle u tom razdoblju, kao što i sami njihovi povjesničari kažu Oni nisu imali dijela na nacionalnom srpskom jeziku Pokušava kompenzirati tako da se relativizira uh -huh. Pripadnost književnika, hrvatskih književnika uh, I zapravo da se to proglasi nekakvom zajedničkom baštinom Evo, to, to je jednostavno tako da, e, posebno u ovom današnjem medijskom prostoru <laughs> sa puno zapravo lažnih vijesti, vrlo lako se stvaraju dojmovi, a onda taj dojam e, prevlada. Kad smo kod toga e, taj medijski paket e, zapravo na kojem se dosta dugo radi, u kojoj fazi kad možemo očekivati e, prve zakonske izmjene. Mi smo u Ove, ove jeseni donijeli uh, zakon o elektroničkim medijima koji je zapravo najkompleksniji medijski zakon uh, mislim da je to zaista dobar iskorak uh, da stvara neku, neke, neko sigurnije okruženje i kvalitetnije, uh, kvalitetniji okvir za funkcioniranje medija nakon toga, kao što smo i najavljivali, nastavilo se raditi na zakonu o medijima. Radna skupina vrlo dobro radi i ja očekujem da bismo mogli na proljeće imati javnu raspravu. Kao što javnost koja prati to zna, mi uvijek inzistiramo u slučaju medijskih uh, zakona na dugoj i kvalitetnoj e, javnoj raspravi sa uključivanjem što više dionika jer to, je, to su zakoni koji su zaista osjetljivi. E, paralelno s tim pokrenuli smo i inicijativu e, vezano uz takozvane slep tužbe, dakle serijske tužbe protiv onih e, a, koji ukazuju na javni interes. Ta je tema bila dosta u javnosti e, zbog e, nesretnih okolnosti brojnih tužbi protiv novinara međutim e, ona je ona se ne može jednostavno riješiti izmjenom nekog zakona i zato imamo jedan, e, jednu širu radnu skupinu koja je e, organizirala nekoliko okruglih stolova i nakon toga pristupila o edukaciji i novinara i predstavnika pravosuđa kako bi se shvatilo zapravo koji se postupci mogu karakterizirati kao slep i kako bi se olakšalo i pravosudnim tijelima da razaznaju gdje se radi zaista o zaštiti nekih prava a gdje se radi o načinu pritiska o jednom obliku pritiska prema novinarima i drugima koji ukazuju na određene nepravilnosti ili fenomene. Ali tu je uvijek problem zapravo kad ti slučajevi dođu i do samoga suda zapravo trebali kao što se recimo svojedobno posebno educiralo suce uh, u, u uh, sporovima oko djece oko prava djeteta može li se zapravo i tu dodatno educirati uh, suce u ovom medijskom e, dijelu jer pa to vrlo je to, često je to problem to je to što mi radimo dakle u ovom projektu je i pravosudna akademija i uh, naši sudovi i ministarstvo pravosuđa pravni fakultet dakle mi upravo to radimo Jedan, jednu edukaciju koja će pomoći da se da se sudska praksa ujednači. Jer kad vi pogledate na taj ogromni broj tužbi protiv novinara, samo mali broj završi uh, zaista nekom osuđujućom uh -huh. presudom. Ali uh, taj proces i financijski i u drugom uh, smislu iscrpljuje i novinare i nakladnike, i zaista otežava njihov rad. To je taj fenomen slepa, međutim treba reći to nije samo fenomen u Hrvatskoj. Europska komisija je otprilike istovremeno kad i mi pokrenula jednu radnu skupinu širu evropsku da bi se govorilo o tim tužbama i tražili neki mehanizmi da se iz te evropske razine postigne dogovor oko nekih principa kad govorimo o slobodi medija koje treba poštovati. E, Dokle se do sada došlo, hoće li se ići u zakonske izmjene? Dakle, da se ta stvar relaksira i da nije tako lako zapravo e, tužiti. To sad je dosta osjetljivo. Ja ne dolazim iz po područja pravosuđa i ne bih se usudila mm -hmm. o tome davati svoj e, stav. E, generalno, neko razmišljanje je da je naš zakonski okvir dobar. Dakle, zaista treba raditi na edukaciji sudaca, odnosno svih segmenata pravosuđa, da bi se prepoznale takve, takvi postupci i onda niti ne pokretalo sudske sporo. Jer vi znate kad neko pokrene tužbu, vi možete mora prvo netko prihvatiti ili odbaciti da bi uh -huh. se uopće išlo u sudski spor. To je taj moment gdje je jako važno postići ujednačenu praksu i razumjeti što je ono što je legitimni javni interes, kada novinar ili netko drugi zapravo propituje rad javnih dužnosnika i nekih drugih u društvu, a što je nešto što je utuživo u smislu krevete neistinitih informacija i tako dalje. S obzirom da smo još uvijek u siječnju na početku godine, evo samo za kraj, kratko, koji su zapravo glavni projekti vašeg ministarstva na kojima ćete raditi kroz ovu godinu? što će biti prioritet? Naravno, prioritet je nošenje i dalje s ovim dvijema krizama. S jedne strane potres, obnova nakon potresa i na području Zagreba i na području Banovine. S druge strane praćenje situacije s covidom i intervencije kao pomoć kulturnom sektoru a ono što su neki strateški projekti to je proced, provedba nacionalnog plana oporavka i otpornosti posebno u našim dvjema našim dvama strateškim projektima izrade novog sustava konzervatorskih podloga digitalizacije arhivskog gradiva kroz koji dan ćemo u javnost pustiti raspravu o novom zakonu o financiranju kulture čeka nas zakon o kazalištima tako dakle, da puno je i ovih aktivnosti koje su normativno reformske a naravno ove dvije krize covid i potres u fokusu su cijele vlade pa tako i našeg resora ministrice hvala vam lijepa tu moramo stati za ovo jutro Hvala vama. Poštovani slušatelji i gledatelji, naša današnja gošća u emisiji Sada vlada bila je ministrica kulture i medija Nina Obuljen Koržinek. Ja sam Elijana Čandrlić-Glibota. Ostanite i dalje uz program HRT-a. A sada vlada.